Ophodnje civilne zaštite počele su još u ožujku, a nepuna dva mjeseca oko 120 volontera obilazilo je sve gradske kotareve, upozoravajući na važnost pridržavanja mjere zabrane okupljanja i socijalne distance, ali i korištenje zaštitne opreme u trgovinama. S početkom svibnja vodstvo stožera odlučilo je kako ophodnje više nisu potrebne. Prva stvar što dosta tih civila koji su mobilizirani te u postrojbe će početi raditi s ovim firmama i dosta ih je, dosta ih čak ne bi ni moglo dalje sudjelovati u radu civilne zaštite, a i mjere su popustile od državnog stožera civilne zaštite. Evo kako od ponedjeljka će ponovo doći do olakšanja nekih mjera, do smanjivanja, tako da u roku od 10 dana mislimo da će se građani moći kretati u nekim manjim grupama, tako da ono što smo radili ovaj protekli mjesec neće biti potrebno. Poslove civilne zaštite preuzet će komunalni redari koji su i ranije kontrolirali provođenje gradskih odluka i poštivanje pravila. Stožer, unatoč ukidanju ophodnji, nastavlja raditi. Stožer, znači, isto imamo broj telefona, mailove, propusnice, to inače ide dalje. Znači, nije ništa ukinuto. Sredinom prošlog mjeseca održana je konferencija za medije na temu civilne zaštite. Tada je gradonačelnik zamolio građane za razumijevanje i strpljenje, ali i pohvalio sve volontere. A zadovoljan je i sam načelnik. Tu je trebalo naći neku sinergiju između ljudi i postrojbi. Onako prvih 15 dana se ljudi pridržavali, sve to bilo ok, onda je poslije trebalo to malo približavati jedni drugima, ali mislim da je mjesec i pol dana da smo odradili jedan dobar posao. I evo vidi se, stvarno grad Dubrovnik nije imao nego 30 zaraženih. Situacija s koronavirusom bila je svojevrsan test za civilnu zaštitu. Prije izbijanja pandemije bilo je planirano postrojavanje, no otkazano je, a volonteri su se morali u najkraćem roku organizirati što prije početi s ophodnjama. Zadnjih možda godinu i po dvije dana radimo na cijelim tim aktima civilne zaštite i radimo na nekom grupiranju ljudi. Grad Dubrovnik prema procjeni mora imati 200 ljudi koji bi sudjelovao u slučaju neke ugroze. Ali da vam pravo kažem, nisam se ni u snu nadao da će to biti pandemija. Prije sam se nadao da će to biti neki požar ili poplava, ali evo, događa se sve. Ono što preostaje je zahvaliti se svima koji su bez ikakve naknade satima dežurali ulicama grada, a sve s ciljem sprječavanja širenja virusa. S obzirom na relativno stabilnu situaciju danas, mjesec i pol dana od prvog slučaja koronavirusa u našoj županiji, lako je doći do zaključka kako su uvedene mjere bile učinkovite, kao i njihova provedba, a civilna zaštita zasigurno zato snosi veći dio odgovornosti.